Zamjenik gradonačelnika Zaprešića obišao žurne službe koje su radile u novogodišnjoj noći. U organizaciji Atletskog kluba Zaprešić održana novogodišnja petica. Akcije dobrovoljnog darivanja krvi u siječnju diljem Zagrebačke županije. Poštovani gledatelji, ja sam Duško Vukobratović, a vi gledate vijesti televizije Zapad. U tradicionalnom obilasku žurnih službi predstavnici grada Zaprešića obišli su i pripadnike hitne medicinske pomoći te komunalnog poduzeća Zaprešić. Provjerili su kakva je kod njih situacija bila tijekom novogodišnje noći. Predstavnici grada Zaprešića posjetili su svome obilasku žurnih službi i pripadnike hitne medicinske pomoći i uručili im prigodne poklone te se informirali kako je protekla novogodišnja noć. Isto tako u obilasku posjetili su komunalno poduzeće Zaprešić. Pa novogodišnja noć je prošla relativno mirno, imali smo par slučajeva intoksikacije, fizičkog nasilja, te nekoliko građana je zapravo dvoje potražilo pomoć zbog ozljeda koje su nastale uslijed upotreba pirotehnike, no sve u svemu noć je prošla dobro. Pa evo, prošlo novim, svi novogodišnji blagdan i božićni su prošli u redu, dakle sve dežurne službe su odradile posao, ono što je trebalo odraditi, svi su bili na svojim zadacima i sve je prošlo u najboljem redu, tako da evo, nismo imali nekih većih problema tijekom ovih blagdana. Po dobroj staroj tradiciji, neposredno nakon nove godine i obilježavanja nove godine, obilazimo žurne službe grada Zaprešića. Možemo reći da možemo biti zadovoljni sa, dakle, stanjem u gradu nakon obilježavanja nove godine. Žurne službe su odradile svoj posao i jedno veliko hvala u ime gradske uprave. Treba istaknuti kako su pripadnici hitne pomoći prije manje od tjedan dana spasili jedan mladi život. Pa da, bilo je slučaj prošli tjedan jednog djeteta koje je bilo u dobi od mjesec dana i imalo je koronu, dakle bilo je COVID pozitivno, pa kod tog djeteta došlo do urušaja i srećom koliko smo saznali po novim informacijama, prognoze su bile loše, ali dijete se dobro oporavlja. Što se sveg drugog tiče, bitno je da smo svi mi isto zdravi, tako da možemo svi normalno raditi i pomagati našim građanima koje ujedno ovim putem želim i puno zdravlja, sve riječi i svega u novoj godini. Provjerili smo u komunalnom poduzeću je li spremna zimska služba usprkos toplome vremenu neuobičajenom za ovo doba godine. Evo, kao i sve ostale naše službe, i zimska služba je naravno spremna. Ralice i kamioni i posipači, sve je to spremno. Evo, imamo nažalost već nekoliko godina za redom, imamo Božić bez snijega, ali evo, kao što ste rekli, u najavi je da bi se u idućim danima vrijeme moglo promijeniti. Naravno, kao i svaki puta, komunalno će u najkraćem roku izaći van i odraditi posao kako spada. Iz grada su na kraju istaknuli kako su za 2024. godinu osigurali iz proračuna nabavku novog vozila za hitnu pomoć, koji je nastavak financiranja zdravstvenog nadstandarda. Članovi Atletskog kluba Zaprešić novu godinu su započeli na tradicionalan način. Trčali su novogodišnju peticu, a u prvom planu bilo je podružiti se prvog dana 2024. Članovi Atletskog kluba Zaprešić u dobrom su raspoloženju pozdravili novu godinu istrčavši još jednu novogodišnju peticu. To je uopće nije utrka, to je druženje, ajmo to tako reći. Znači, da se članovi nađu, jer nakon ove noći teško je nekakvu utrku uopće to nazvati utrkom, to je druženje. Među članovima kluba. Od nove godine kreću pripreme za ovo već tradicionalno, već četvrtu, petu godinu gdje se nađemo. Prije smo bili na šetnici, sad smo evo kad je otvoren centar atletike od tuda. Idemo malo, se malo podružimo i u nove godine nove pobjede. Pa, samo za druženje i to nije nešto toliko baš ono da se natječemo. Meni je to više zbog druženja bitno, pa ono. Ovogodišnja utrka trčala se drukčijom trasom nego do sada na novoj biciklističko-pješačkoj stazi uz potok Lužnicu, koja će odlično služiti članovima kluba i u budućnosti. Nova staza je perfektna. Nova staza je baš je ono, još nama ne smeta, mi stavimo lampu pa idemo i po noći, malo pješacima smeta za po noći što nema rasvjeta, ali nama je da pače čak i bolje. Atletski klub Zaprešić usredotočen je na rad s mlađim uzrastima. Pa ima nas svih, znači prvenstveno sve ovo radi zbog klinaca.
Znači, mi smo tu da smo tu i da klincima pomognemo. A klinci su tu koji budu to, nadamo se, nastavili. Ćemo vidjeti. Znači, imat volje, neće imat volje, vidjet ćemo. Koliko dugo već treniraš atletiku? Pa već jedno, evo, 5-4 godine. Peta godina mi je ovo sada. Jer je već počela 2024. pa peta godina, evo. Zašto se baviš atletikom? Pa zato jer mislim da ovdje nešto mogu postići, jer ko mali sam već počeo u statu, malo sam počeo već trčati, pa sam ono se ovdje našao lijepo. Članovima kluba, pogotovo onim najmlađima, mnogo znači novi centar mini atletike izgrađen prošle godine. Jako puno, jako puno. Realno, mi smo gdje trenirati. Gle, nas ima ovi stari, mi odemo u šumu, nama nije problem. A klincima je, njima su ovi uvjeti i drugčije ti kad dođeš po cesti ili kad dođeš na stazu. Di klincima je odmah, oni sebi porastu 100% u svojim očima. To im je ono, drugčije. Kao kad igraš nogomet, nije isto da igraš na livadi ili igraš na Inkerovom stadionu. Puno znači, jer prije smo trenirali tu na srednjoškolskom, a ovdje tu imamo i stazu, imamo za skoku dalje, za bacanje kugle i sve. Po završetku utrke svi zajedno su nazdravili brojnim kilometrima koji su pred njima u 2024. i poželjeli svom klubu još više uspjeha. Još jednom, što je treći put. Akcije dobrovoljnog darivanja krvi u Zagrebačkoj županiji nastavljaju se i u novoj godini. Iskoristite priliku kada se one održavaju u vašem mjestu stanovanja i tim plemenitim činom spasite nekome život. Društva Crvenog križa Zagrebačke županije tijekom siječnja provodit će redovite akcije dobrovoljnog darivanja krvi na više lokacija. 2., 3., 29., 30. i 31. siječnja krv će se moći darivati u prostoru Gradskog društva Crvenog križa Velika Gorica. U prostoru Gradskog društva Crvenog križa Samobor to će se moći napraviti 9. i 10. siječnja. 9. siječnja također će akcija dobrovoljnog darivanja krvi biti organizirana u Zaprešićkoj vršilnici, dok će se 13. siječnja ona održati u prostoru mjesnog odbora Bukovje Bistransko. 22., 23. i 24. siječnja na redu je Jastrebarsko, a krv će se moći donirati u Centru za kulturu. U prostoru Gradskog društva Crvenog križa Dugo Selo akcija će se organizirati 22. siječnja, dok će se u spomen domu Alojza Volinca u Ivanićgradu ona održati 26. siječnja. Podsjetimo, krv može darivati svaka osoba dobrog općeg zdravstvenog stanja u dobi od 18 do 65 godina i tjelesne težine iznad 55 kg. Muškarci mogu darivati krv 4 puta godišnje, a žene 3 puta. Prije darivanja preporuča se pojesti lagani obrok i popiti dovoljno bezalkoholne tekućine. Daruj krv, spasi život. Sutra nas na području Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje oblačno vrijeme. Najniža jutarnja temperatura bit će 3 stupnja Celzijevih, a najviša dnevna 12. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Pratite nas i dalje na našem portalu, društvenim mrežama te informativnom servisu Zapad. Od 20 sati budite i uz naš zapadni dnevnik. Doviđenja.